Još uvijek su svježe rane. U Vukovar još uvijek žive obitelji koji nisu otkrili gdje su im pokopani njihovi najmiliji. U Vukovaru, nažalost, još uvijek hodaju ljudi koji su sudjelovali s druge strane u agresiji i radili neka djela. I tu se očekuje i da pravna država... Šta radi organi progona? A evo ga, polako. Oni će valjda početi nešto raditi. Prema tome, zašto ih podržavamo? Upravo zbog toga što imaju pravo na svoju osjetljivost. Ne vidim problem. Gledajte, što se tiče samog ovog ustavnog zakona, on je nesprovediv. Ja ću vam pročitati, ako mi date... Članak 8. Članak 8. Da bude jasno, urbi et orbi što on kaže. Kaže, odredbe ovog ustavnog zakona i odredbe posebnih zakona kojima se uređuju prava i slobode pripadnika nacionalnih manjina moraju se tumačiti i primjenjivati, sa svrhom poštivanja pripadnika nacionalnih manjina. To znači da im se da ćirilica? I hrvatskog naroda, razvijanja razumijevanja, solidarnosti, snošljivosti i dijaloga među njima. Da li je to u momentu slučaju u Vukovaru? Ne. Ja mislim, gledajte, da ovaj članak 8 Ustavnog zakona priječi da se on sad implementira i zalažemo se za moratorij, odnosno odgodu tog moratorija. Ja se nadam, ja vjerujem da će naši prijatelji, sugrađani srpske nacionalnosti shvatiti ovu osjetljivost Hrvata u Vukovaru i svih nas i imati razumijevanja za tu osjetljivost. U konačnici i Hrvati su imali razumijevanja za njihovu osjetljivost, da njihova djeca uče upravo po posebnim programima povijest, da po posebnim programima obrađuju ono što se događalo u Hrvatskoj, agresiju na Hrvatsku i Domovinski rat, da obrađuju na jedan poseban način. Imali smo razumijevanja i bilo bi dobro i da naši ljudi dobiju s druge strane razumijevanje. Vraćaju mi se u glavu i meni slike ulazaka četnika u Vukovar koji viču Slobodane šalji, salate, klačemo Hrvate, kojima upravo na kacigama, na čirlicom su spisani neki tekstovi. I transparente. I tako, gledajte, nemojmo oko toga filozofirati. Imajmo razumijevanje za te ljude. Ustavni zakon, gledajte, samo da vam kažem, mi smo svakako za sprovođenje zakona, bilo kojeg zakona, ali ovaj zakon mora doživjeti svoju odgodu. Rekao sam, jer zbog članka 8 je on nesprovediv. Molim da se poštuje ovaj zakon i da se poštuje članak 8. Opet je pitanje s kojega stajališta tumačite taj član 8, taj članak 8. Pa ako zato... ga tumačite s aspekta srpske manjine, onda im treba da tako ga tumačite s aspekta branitelja, onda ne. Ne branitelja. Kaže ovako, da se može tumačiti i primjenjivati sa svrhom poštivanja pripadnika nacionalnih manjina, to vi govorite. I hrvatskog naroda. Ako nisu zadovoljene... hrvatski narod? Oprostite, ako nisu zadovoljene, obe strane, oba segmenta, ne može se sprovesti. Ali nisu 25 ili 50 tisuća branitelja hrvatski narod? Ne predstavlja oni hrvatski narod? Nemojte tako. Što mislite da bi se napravila anketa, koliko bi bilo postotaka? Ma nemojte tako, ovo je sasvim pogrešno. Na koji način pričamo o hrvatskim braniteljima? Hrvatski branitelji jesu upravo predstavnici hrvatskog naroda. Jer oni potiču iz svih slojeva. Nema niko pravo tumačiti volju hrvatskog naroda. Što je to, kakav je to stav hrvatskog naroda? Jel imamo očito podijeljenost po ovom pitanju? Nema uopće tu podijeljenost. Imamo vladu koja postupa kao slon u staklarnici. Imamo opet nešto dio medija koji to podupiru i imamo većinu hrvatskog naroda koja podupire Vukovarce. A to opet nemate istina. Ništa egzaktno na temelju čega to govorite? Ispitivanje javnog mnjenja ili nešto? Jel bi trebalo sad ići brojati ili se baviti opet anketama? Pa bilo bi dobro da neke ankete naprave, diskutabil... to je to. Istraživanje. Gledajte, ne možemo to banalizirati na taj način. Ključno pitanje. Nije to u pitanju. Pa to Vukovar je hrvatska rana. To je grad koji doživio... Je, a čirilica je samo jedno nevino pismo. Ma gledajte, nevino pismo. Pustite da Vukovarci budu osjetljivi. Pustite da mi svi koji smo suosjećali sa Vukovarom, koji smo sudjelovali u svim tim zbivanjima, bilo u policiji, bilo u vojsci, budemo osjetljivi na Domovinski rat, a posebno na zločin koji se dogodio nad Vukovarom. Ne možemo to naprosto dopustiti. Prema tome, nemojmo to banalizirati, nemojmo obezvrjeđivati. Dobro. Mi uopće kad diskutiramo ovo, obezvrjeđujemo ono što je Vukovar prošao. Što mislite da će biti posle lokalnih izbora kad je premijer Milanović najavio da će provesti ustavni zakon? Ma gledajte, premijer Milanović u konačnici, postoje dvije opcije. Ili su oni toliko šlampavi, pa ovo sve izvode na ovaj način i doista iritiraju narod. Ili ovo sve skupa rade namjerno,
da se ne bismo bavili, dakle, opet radnim mjestima, gospodarstvom i njihovom katastrofalnom politikom u tom segmentu, nego namjerno rade gužvu, dakle, sa ćirilicom u Vukovaru bespotrebno. Neka naprosto odgode razgovor i diskusiju o tome, ima vremena za to implementirati.